Ministrice Tramišak, ona svoj posao radi, kako ste sad vidjeli iz tog samog izvješća, i moram napomenuti da nitko od službenih ljudi iz Hrvatske demokratske zajednice, niko službeno nije rekao da će ministar Tramišak biti smijenjen. To, kao što sam rekao i na prvom pitanju, dio špekulacija kroz medije tada išao, ali evo, na kraju krajeva mislim da nema razloga za smjenu, ali na kraju krajeva što sam ponovit ću ponovno. O smjenama, o rekonstrukciji vlade odlučuje predsjednik vlade. Reforme napravljene, nisu napravljene, u kojoj mjeri su napravljene reforme, ovisi od ministarstva do ministarstva. Negdje su reforme započete, negdje su recimo i završene, negdje su u početku, ali u ovom slučaju to će najbolje procijeniti i najbolji pregled igre, kad govorimo o konkretnim ministarstvima, konkretnim reformama, ima sam premijer. Raspravljali o nekim imenima da odlaze, da neki dolaze, čitam ja iz medija. Očigledno da ima netko ko može to na taj način špekulirati i da je netko ima nekakvu informaciju koja se možda na kraju pokaže točno, ali u pravilu se pokaže uglavnom netočno. Rezultati u njenom ministarstvu su jasni i definirani, oni su vidljivi, opipljivi. Znači, radi se o lokaciji sredstava europskih fondova kroz ovo financijsko razdoblje i kroz financijsko razdoblje koje je iza nas i koje je ispred nas. Radi se o poslu koji ona je dala u svom izvješću kao i svaki ministar. Na kraju krajeva ovo zadnje ste i vi kao mediji prenijeli. Iz toga je jasno, vidljivo i čitljivo da ona radi svoj posao više nego odlično i da tu nema nikakvog razloga za bilo kakve špekulacije. Kao što sam rekao, sve na razini špekulacija, a špekulacije ne možemo ozbiljno komunicirati u političkom smislu. Tramišak je otišlo se predaleko u špekulacijama u koje niti premijer, niti nitko iz ovlaštenih ili službenih izvora vlade Republike Hrvatske ili stranke to nije niti izgovorio. Ono što je bitno, pogledati, sagledati rezultate koji su rađeni, šta je napravljeno, vidjeti. Evo, nedavno, danas ili jučer je izašlo upravo izvješće rada Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova, iz kojeg je vidljivo da je napravljen ogroman pomak, da smo u zadnjih dvije godine pretekli čak 9 zemalja Europske unije u povlačenju sredstava Europske unije. Mislim da je to dobar. Plenković je nikad nije niti bio loš. Ja i Plenković se znamo još iz doba dok je sadašnji premijer, a tadašnji europarlamentarac bio Andrej Plenković, i od tada do danas naši odnosi su i prijateljski i u svakom drugom smislu korektni. Ono što je bitno za naglasiti da danas čitamo često u medijima, neki mediji tiskovni koji su žutilo u pravilu, pokušavaju unazad godinu dana kontinuirano gurniti upravo mene ili nekakve ljude oko mene u nekakvu imaginarnu borbu sa premijerom, sa vladom, sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. I sad evo iskoristit ću ovaj trenutak da demantiram to sve što se može pročitati u nekim određenim novinama, da nema apsolutno nikakve veze s ničim i da ja neću rušiti nikoga, niti sam to ikad radio, ću nikad činiti, a pogotovo ne svoju vladu, to ću ponovno sada ponoviti i ponavljam. A druga stvar koju želim reći, niti ću biti ičije oružje u rukama nekoga trećega ko želi napraviti kaos i ko želi napraviti pomutnju, a na kraju da ja budem taj koji će iznijeti na svojim leđima taj sud. To ne dolazi u obzir. I demantiram sve takve natpise sada, koji su bili prije i u buduće koji će izaći.